Dobar večer, poštovani gledatelji. Sindikati su ove subote izrazili žestoko protivljenje predloženoj mirovinskoj reformi, a moj večerašnji gost je predsjednik nezavisnih hrvatskih sindikata Krešimir Sever. Dobar večer i vama, gospodine Sever. Dobar večer, hvala na poziv. Kao i obično, na početku slijedi kraći uvodni prilog. Hrvatska se ne miri s najavljenom mirovinskom reformom. Više tisuća prosvjednika sudjelovalo je u subotu na sindikalnom prosvjedu zahtijevajući povratak dobne granice za odlazak u punu starosnu mirovinu na 65 godina. Sindikati traže i zadržavanje dobne granice za dugogodišnje osiguranike te ublažavanje penalizacije za prijevremeno umirovljenje. Za povlaštene, odnosno mirovine za posebne korisnike, predlažu da ih se izdvoji u zasebni mirovinski stup i uskladi s općim pravilima za odlazak u mirovinu. U slučaju da vlada ne prihvati njihove zahtjeve, sindikati najavljuju prikupljanje potpisa za raspisivanje referenduma na kojem bi zaustavili najavljenu mirovinsku reformu. Iz vlade odgovaraju da je reforma mirovinskog sustava neizbježna jer je postojeći sustav međugeneracijske solidarnosti dugoročno neodrživ. Prosječna životna dob se povećava, a mladih je što zbog niskog priraštaja i što zbog sve većeg iseljavanja sve manje, pa svake godine za mirovine mimo sredstava prikupljenih doprinosima treba na račun poreznih obveznika izdvojiti dodatnih 18 milijardi kuna. Što se tiče produženja dobne granice za odlazak u mirovinu, kažu da će oni koji s 19 godina stupe u radni odnos moći u mirovinu s navršenih 60 godina. Evo, gospodine Sever, za početak, dakle, subotni prosvjed, policija kaže da vas je bilo 3.500, dakle, po policiji ne baš impresivno. Mi znamo svoje brojke, ne treba brojke nikad napuhivati, da. Ali bilo je negdje bliže 6.000, između 5.500 i 6.000 ljudi. Znamo po onome kakve smo i povratne informacije dobili od ljudi na ono što vjerojatno policija ili ne broji ili ne znam na koji način gleda, to je dio ljudi koji su zaglavili u prolazu od Cesarčeve, odnosno u samoj Cesarčevoj, a prema Europskom trgu, jer se jednostavno zatvorio prolaz s lijeve i desne strane pozornice, tako da su ljudi zapravo stajali skroz na drugu stranu prema Milleru i na gornjoj strani isto tako prema Bakačevoj. Tako da brojka ljudi je bila onakva kakvu smo mi očekivali, čak da pače ono čime smo bili ugodno iznenađeni, to je da ipak bio i odaziv Zagrepčana. Ja sam rođeni Zagrepčanin i često puta se sam ljutim na svoje sugrađane što se ne odazivaju takvoj akciji. Međutim, ovdje je ipak jedan određeni odaziv bio i to se i vidjelo. I to čak i starijih ljudi, mlađih ljudi vidjelo se i po komentarima, po zaustavljanju koji su rekli, o, tu smo, došli smo da pače što god treba. Tako da ta brojka je takva kakva je zapravo i trebala biti. Da. Da se vratimo samom prosvjedu, dakle, i zbog čega prosvjedujete. Zašto vas toliko smeta, dakle, najavljeno produženje radnog vijeka do 67 godina? Pitam to zbog toga, jer i koliko je meni poznato, to je jedan europski trend. Da, samo je pitanje gdje se on događa i kako. Nemaju sve zemlje iste uvjete za tako nešto. Primjerice, te neke od razvijenih zemalja, pogotovo one koje su na sjeveru prema gore, zdravije zemlje u kojima se živi kvalitetnije, radni uvjeti su kvalitetniji. Tamo je i životni vijek dulji, život u zdravlju je dulji i oni za posljedicu toga i izvlače produljenje toga radnog vijeka. Međutim, treba se spomenuti i tranzicijskih zemalja koje u pravilu nijedna nije to napravila, one tek neke najavljuju. Neki koji su imali nekakve modele čak su napustili, primjerice Poljska. Poljska je prije 2 godine, poljska vlada kad je došla, oni su vratili sustav natrag i od prošle godine se ponovno primjenjuje 65 godina. Mislim da je bila zanimljiva izjava tadašnje predsjednice vlade koja je rekla, kaže, mi ovo radimo za obične građane, a ne za elitu. I oni sami su procijenili da je najveći dio građana takav koji se ne može nositi sa dugačkim radnim vijekom. U Hrvatskoj je to više nego jasno. Mi dan danas živimo negdje oko 2,8 godina kraće od prosjeka Europske unije. Projekcije su da ćemo još 2070. živjeti 1,4 godine kraće, pa čak ni do kraja ovog stoljeća nećemo doživjeti živjeti prosječno koliko je Europska unija. S druge strane, te razvijenije zemlje su još i daleko duže živuće nego što smo to mi. Život u zdravlju se isto tako često spominje. Uspoređuje se najčešće od nekakve dobi umirovljenja. Dakle, od 65. godine starosti koliko se živi zdravih godina. U Hrvatskoj je to prosjek 5 godina,
prosjek Europe je 10 godina, a razvijenije europske zemlje između 15 i 17. Da vas pitam, gospodine Sever, zašto mislite da je, da bi zapravo, ako se radi do 67 godina, da bi to nužno bilo nekvalitetnije? Zašto mislite zapravo da je život u jednoj mirovini sa nekakvom crkavicom kvalitetniji nego život na jednom poslu? Ne mislim, za Boga, da bi neko sa 67 godina trebao biti balerina, da se razumijemo. Ali mi imamo i u Hrvatskoj sad već pritisak iz određenih struka, poput liječnika, poput sudaca koji onako sude do 70. godine, dakle, i nekih drugih zanimanja gdje ljudi jednostavno misle da im je kvalitetnije raditi nego sjediti doma i primati znatno manju mirovinu. Ali mi ni nismo protiv produljenog rada, samo smo protiv toga da se on zakonski digne. Mi govorimo o tome da ovo nije ova vlada sad napravila. Dakle, vlada gospodina Milanovića je produžila radni vijek. Da. Mi smo i tada bili protiv, to moram napomenuti. Ali mi govorimo sljedeće. Vratite dob za umirovljenje na 65 godina i da je to dovoljan broj godina za punu mirovinu, a ostavite mogućnost pri tome da se može raditi do 67, 68 ili do neke godine i pri tome još dajte nekakvu potporu. To je ta jedna strana. Dakle, mi uopće ne govorimo da se treba ograničiti, nego da treba omogućiti nekome ko osjeća da ne može više, da mu je 65 godina starosti dovoljno za punu mirovinu. Netko ko osjeća da još može, koga treba sustav, neka još radi koju godinu, mi protiv toga nemamo ništa. S druge strane, govorimo isto tako da, s obzirom da imamo veliki broj umirovljenika koji se poslodavci rješavaju prije pune dobi za mirovinu, imamo nekakve podatke, analize su pokazale da primjerice u privatnom sektoru kod poslodavaca samo 18,5 ljudi je samo 18,5% ljudi je starije od 55 godina starosti. Dakle, oni se mahom rješavaju starijih ljudi. I mi kažemo, ovo je sad problem. Ljudi odu 5 godina ranije u mirovinu, najčešće ne zbog toga što bi to htjeli, nego zato što ih se poslodavac rješava. Država poslodavac, privatni poslodavac, nema tu prevelike razlike. Država je jedino nešto bolji poslodavac u javnom sektoru, pretežito u državnoj službi, javnim službama. Tu puste nešto starije ljude raditi, jer je među ostalim i važno. To su ljudi koji onda u tim sustavima poslova za državu u bilo kojem dijelu javnog sektora unose jedno svoje iskustvo koje je itekako dragocjeno. Ali mi govorimo ovako, dakle, ovdje spuste na 65. Na drugoj strani, omogućite ljudima da idu pola u mirovinu, a da drugu polovicu vremena rade. Dakle, da rade 4 sata, a da ostatak budu u mirovini. I pri tome imamo, recimo, neka talijanska iskustva ili slične zemalja koji kažu da kad su ljudi tako pola u mirovini, a pola vremena rade, onda još država daje nekakve subvencije njihovih doprinosa, nečega, pa to doprinosi i toj nekakvoj kvaliteti troška kad se govori s te strane, a povratno njima se i ova polovica rada uračunava u osnovicu i kasnije naravno da ta osnovica bude veća. Da, međutim, nisam odvjetnik ministra Pavića, međutim on kaže da zapravo vi imate krivo, jer jednostavno osoba koja s 19 godina uđe u radni odnos, ona će zapravo steći pravo za mirovinu sa svojih 60 godina. Dakle, ona će imati 41 godinu radnog staža i sa 60 može ići u mirovinu. Je li to točno? Pa i ta promjena je unesena kad i ovo produljenje radnog vijeka, to je bila nekakva paket promjena. Znači 41 godina staža osiguranja i 60 godina starosti. I to je takozvani dugogodišnji osiguranik koji upravo temeljem tog dugogodišnjeg staža ostvaruje pravo na punu mirovinu. Međutim, prvo već sada se najavljuje produljenje životnog vijeka kao uvjet za tu mirovinu po osnovi dugogodišnjeg osiguranika. Jer se po prvotnom prijedlogu je trebalo već od sljedeće godine podignuti dob na 61, a od 2027. na 62. Sada je ministar Mano promijenio prijedlog, pa će sada sve do 2027. vrijediti 60 godina starosti, a od 27. će ići 61. Ali ono što je bit svega, to je sve manji broj ljudi uspije napuniti 41 godinu staža osiguranja u svom životnom vijeku i vjerojatno će tako biti sve teže. O čemu se radi? Mi smo tamo 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih godina, pa još i ranih 90-ih godina, imali smo sustav zapošljavanja na neodređeno vrijeme.
Ljudi su dobili posao i mogli su računati, ako ne daj Bože, no, taj sustav je propao, da se razumije. On je pukao. Da. Umjesto toga, ali ne govorim o sustavu toga da si ušao raditi i cijeli život radiš na jednom poslu, nego upravo vrste zaposlenja. Ali velika većina ljudi je upravo to radila. U socijalizmu, da se razumijemo, jednom uđeš u firmu i do kraja života si u njoj. Točno, čak je vladala i politika da ne smije biti stečajeva, vodila se politika pune zaposlenosti, pa ali čak i tamo konstatirali smo, takav sustav je kaput. Ali mi ne zagovaramo takav sustav. Mm-hmm. Mi zagovaramo samo jednu nepobitnu činjenicu da trebamo promijeniti oblik rada u Hrvatskoj. I u svijetu je taj trend izražen, ali u Hrvatskoj naročito. A to je da se od 2003. godine, kad je mijenjan zakon o radu, da, i kad je fleksibiliziran cijeli sustav, da je drastično povećan rast, udio tih nesigurnih, nestalnih poslova među novozaposlenima. Primjer, 2002. godine u Hrvatskoj je na određeno vrijeme i u drugim nestalnim, nesigurnim oblicima rada bilo 10% od ukupno zaposlenih. Istovremeno, prosjek Europske unije je bio 12,4%. Tadašnja vlada nas je upozoravala, gospodin Račan i njegovi, da mi tu nismo konkurentni, da oni trebaju povećati fleksibilnost na tome sustavu, fleksibilnost zapošljavanja i oblika tih zapošljavanja. I to su i napravili. Mi smo tad bili protiv, upozoravajući što će se dogoditi. Sad vidimo da je tako. 2016. godine, dakle, nakon izmjena zakona o radu 2003. pa onda 2013. 2014. Mi smo u Hrvatskoj od ukupno zaposlenih imali 22,2% zaposlenih na određeno ili u drugim nestalnim oblicima rada. Sa onih 10 na 22,2. Europa sa 12,4 na 14,2. I što se događa? Dan danas, od 2004. na ovamo, svake godine, od 100 novozaposlenih, njih je 94 do 96 na određeno ili drugom nestalnom obliku. I kako sada? Mjesec dana radim, mjesec dana ne radim. 3 mjeseca radim, 2 mjeseca ne radim. I ono što se pokazuje već i vani, a valja se i prema ovamo, Hrvatska ima najsnažniji rast unutar cijele Europske unije u tom prebacivanju na nesigurne oblike rada. Dogodit će se da ljudi neće 41 godinu staža osiguranja napuniti niti sa 70 godina starosti. Ali kako tome zapravo stati na kraj? Vi sad konstatirate kako jeste. Očito su to zakoni, ponude i potražnje na samom tržištu rada. Što napraviti da se to ne događa? Ako zadržimo ovaj status quo, dakle kakav imamo sada s mirovinskom reformom, činjenica je da smo izgubili 300.000 ljudi i uz ovakav mirovinski sustav. Dakle, gospodine Sever, to mlade ljude uopće ne zanima. Da, mlade ljude zanima nešto drugo. Da. A treba tražiti razloge zašto se iseljavaju. Uh-huh. Ako već pogledamo ovu brojku koju sam rekao, 22,6% na određeno vrijeme ili drugim nesigurnim oblicima rada 2016. Da li takve poslove na određeno vrijeme dobivaju kad odu u Njemačku, kad odu u Irsku, kad odu u Švedsku? U velikom dijelu da, ali je razlika u tome što ako i ostane bez posla, za par dana već dobiva novi. Niti ne osjete tu nesigurnost koju osjete ovdje. Ovdje je povrh toga među nezaposlenima manje od 19% onih koji primaju neki oblik naknade za nezaposlene. Tamo i stvari isto stoje drugčije. Ali ovo sam htio spomenuti. Znači, ako 2016. imamo ti 22,2%. 2017. padamo na 20,6%. I sad bi bilo zaočekivati da se očito nešto promijenilo u obliku zapošljavanja. Međutim, nije. I dalje se i 2016. i 2017. i 2018. zapošljava u istom postotku je taj udio zaposlenih na određeno i drugim nestalnim oblicima rada. Ali što se dogodilo? Dio tih ljudi koji su radili na određeno vrijeme je otišao van. I sad kad tražimo razloge, vrlo jasni su razlozi iseljavanja. Vidio sam različiti čak neozbiljnih anketa koje kažu da se značajan dio ljudi iseljava radi toga što nisu provedene strukturne reforme, zbog neprovedene reforme pravosuđa, ne znam ja čega, smiješno. Vrlo jasno, iako sigurno su to... Sigurno se ne iseljavaju ni zbog mirovinske reforme, naravno, niti zbog zadržavanja postojećih. Ali znate li zbog čega se iseljavaju? Najvažniji ili najjači razlozi su sljedeći. Prvo, mala primanja. Dakle, ne da nemaju posla, nego da su zaposleni, ali sa niskim primanjima.
Statistika pokazuje da danas u Hrvatskoj među zaposlenima 5% je gotovo 6% je siromašni. Znači, prvi razlog mala primanja i odmah uzbog tome stoje nestalni, nesigurni oblici rada. I kad mladi ljudi posebno gledaju gdje im je budućnost, država im na jednoj strani kaže da će subvencionirati kredite za stanove, da. Kupnju stanova ili kuća, a ne može ih uopće, mladi čovjek ga ne može niti iskoristiti. Sada ste baš spomenuli jednu stvar. Subvencioniranje stambenih kredita kao razlog da bi neko ostao u Hrvatskoj. Pa nije to idiotski. Naime, svako od ovih koji odlazi, pa zvao se Ivica Todorić, unaprijed zna da će biti podstanar, dakle, vani. Niko ne ide vani u Švicarsku da bi kupovao stanove. Dakle, je li to glupo rasipanje novaca? Ne bi bilo u jednom cjelovitom paketu. Ali zašto gospodine Sever, dakle, zašto ne gledati, kad govorimo o iseljavanju iz Hrvatske, očima tih ljudi koji sele? Mi zapravo pokušavamo iz neke vizure skorih penzionera objasniti zašto oni sele. Naime, ono što je nama, mojoj vašoj generaciji, bilo primarno imati neku nekretninu, dopustite da više nije. Drugo, to su ljudi koji pretpostavljaju mobilnost. Da rade jedno vrijeme u Irskoj, jedno vrijeme u Njemačkoj, jedno vrijeme u SAD-u. Zašto ne gledate stvari njihovim očima? To jesu druge generacije, ali kad razgovarate i s tim ljudima, veliki dio njih je vrlo nerado otišao od kuće i to im je bilo krajnje rješenje, drugog nisu imali. Ono što još uvijek kod nas stoji, to je jedna tradicija obiteljskog odgoja imati svoj vlastiti dom kako god bilo. Međutim, tim ljudima to je u Švicarskoj smatra se apsurdno. Je, ali i u Americi da. Više manje, ali kod nas još uvijek ne. Međutim, oni se izražavaju na način mi bismo ovdje i ostali, želimo imati obitelj, nemamo uvjete. To što nam država nudi subvencionirane kredite, a mi nemamo prvo plaću iz koje možemo vraćati ratu takvog kredita, niti imamo sigurnost posla zbog kojega bi nam banka omogućila da uopće dignemo takav kredit, a nemamo jamaca sudužnika, nemamo nekih drugih jamaca koji bi jamčili svojom imovinom. Zašto se država uopće u to petlja, ako je činjenica da u jednoj Slavoniji možete kupiti kuću od 100 kvadrata sa okućnicom za 15.000 eura? I pri tome ne znate što ćete s njom, jer tamo posla i budućnosti za veliki dio ljudi nema. Ali to je, zato i govorim da bi to mogao biti jedan dio paketa, cjelovitoga paketa koji se zove pronatalitetna politika, populacijska politika, koja onda u sebi puno toga nosi. Nosi od ranije dobi uvjeta za kvalitetan život tamo gdje jesi, gdje si zasađen, a ne da nama veliki dio ljudi seli iz ruralnih sredina bliže prema velikim sjedištima, centrima, prema Zagrebu, prema Splitu, Osijeku ili negdje. To je prvi korak. A onda se dogodi da za dobar dio njih to bude samo tranzicijski korak ka nekakvom iseljavanju dalje. Ali mi se moramo naučiti zapravo da smo se opredijelili za takav sustav koji pretpostavlja slobodno kretanje, dakle, ljudi, roba, ideja, kapitala. I što je tu uopće loše? Zašto ne sagledati ovu priču s jednog drugog rakursa? Dakle, upravo spomenuli ste poljsko iskustvo. Poljaci su u jednom trenutku, dakle, mahom otišli, to je zaista bio egzodus, u Veliku Britaniju. Zaradili nekav pristojan novac i vratili se u Poljsku. I naučili nešto raditi. Da, ali je Poljska u međuvremenu postala zemlja poželjna za življenje, da. A Hrvatska to još uvijek nije. A upravo zbog toga nije napravila ni jednu reformu od onih koji su Poljaci napravili. Samo dio tih reformi koje su Poljaci napravili u nekakvim ranim godinama ili Česi ili Slovaci su se pokazale lošima i oni ih mijenjaju. Ono na čemu je konkurentnost gradio cijeli niz zemalja u tranziciji, a to su niska cijena rada i obespravljeni radnici, jer nisu, zaostajali su za tehnologijama, za znanjima, za procesima, za vođenjem tih procesa, pokazalo se pogrešnim. I na kraju ta konkurentnost je njih dotukla. Danas primjerice iz mnogih zemalja je tolika brojka iseljenih, recimo iz Bugarske, podatak govori da je više Bugara iselilo inozemstvo nego što ih u Bugarskoj radi. Upravo zbog slične situacije ljudi bježe iz Hrvatske. Međutim, dobar dio tih zemalja je progledao ranije, krenuli su u podizanje plaća, krenuli su u stvaranje uvjeta života doma, razvijajući poslove. A što radi Hrvatska? Hrvatska je tek sad stidljivo krenula u podizanje plaća, ali zašto? Zato što je poslodavcima voda došla ne do grla, nego preko glave, jer se ranijih godina vodila ta politika niskih plaća
Ako je nešto ljudi nedostajalo, država, bez obzira tko je na vlasti, davala je dopuštenje da se radna snaga uveze. Mi za ovu godinu imamo kvotu koja je rekordno visoka, negdje oko 36 tisuća ljudi. Za narednu godinu će se još povećavati, ali iz okruženja ljudi koji su nam dolazili tradicionalno raditi u Hrvatsku, sad su procijenili da doći u Hrvatsku na nisku plaću, koja je još uvijek višlja od one koju dobiju doma, ili otići u Njemačku, Austriju ili negdje drugdje, onda kad već ide od doma, onda ide tamo gdje može ali dobro zaraditi. Ali što je zapravo, da se vratimo mirovinskom sustavu, loše u tome da u Hrvatsku dolaze strani radnici? Gospođa Angela Merkel, kad je objašnjavala svoju priču, dakle, sa useljenicima, sa emigrantima, kad je dopustila tih 1,5 milijuna ljudi, je upravo govorila, ako njih ne uvezemo, naš mirovinski sustav će biti ugrožen. Zašto Hrvatska ne radi isto? Da, Njemačka ima specifičnu sliku. S jedne strane, pitanje, hoćemo li se mi ugledati u Bugarsku ili u Njemačku? Ali bugarski model se pokazuje dobrim, rumunjski model se pokazuje dobrim. Oni su prešutjeli, jednostavno prešli su preko onoga što od njih traži Europska komisija, Svjetska banka, udar na plaće. Mislite da se bolje živi u Rumunjskoj, Bugarskoj? Ali su, nego... oni bilježe snažan rast. Oni bilježe baš snažan rast. Da, zato jer su njihove stope, dakle od onog su niže krenili, startali, da startali, ali, nula. Ali nisu više toliko daleko. U Bugarskoj to vrlo snažno ide. Rumunji isto tako grabe. I ne bih se zaklao što će se događati u sljedećih par godina, hoće li Hrvatska još uvijek biti baš iznad njih ili više neće. Jer Hrvatska ništa nije naučila u svim ovim minulim godinama, nevezano bila lijeva vlast ili desna vlast ili kako god se nazivala. Zato jer se niko nije usudio taknuti u stečena prava. Da se mi ostavimo Bugarske i Rumunjske, postoji jedna zemlja s kojom smo mi, obično se kaže, živjeli dugo u bivšoj državi. Živimo zapravo u istoj državi od 1527. godine. Zove se Slovenija. Zašto imaju problema sa radnom snagom? Ali Slovenci, ako sad malo se još pomaknemo dalje, nemaju recimo niti mirovinski sustav kakav smo mi preuzeli. Nemaju problema niti sa radnom snagom, njima su plaće veće. Naš dobar dio ljudi odlazi raditi u Sloveniju. Da, Slovenci sad, vrlo rijetko dođu. Radna da, Slovenci vrlo rijetko u Hrvatskoj jer su plaće kod njih veće. Sve se vrti oko tih plaća. I stopa rasta je 4,8%. Naravno. Ali zašto? Pogledajte strukturu nezaposlenih. 2008. pa recimo prošla godina. Mi smo 2008. imali izuzetno visoku, znači predkrizne godine, izuzetno visoku stopu među nezaposlenima, onih koji su do razine srednje spreme, niže spreme, polukvalificiranih, kvalificiranih, a vrlo mala stopa nezaposlenih je bila među visokoobrazovanima. Danas, uz sve ovo iseljavanje visokoobrazovanih ljudi, nama se udio nezaposlenih upravo ovih bez spreme sa nižim spremama drastično smanjio, a povećao se udio nezaposlenih visokoobrazovanih. Zašto? Zato jer se u tom vremenu krize čak mijenjala i struktura poslova kod nas. Pogledajmo danas oglase. Koga se traži? Pomoćne radnike u ugostiteljstvu, pomoćne radnike u turizmu, spremačice soba, ne znam nija koga, u graditeljstvu nešto vrlo malo. A visoko obrazovane gotovo nitko niti ne traži. Ti ljudi odoše van. Mijenja se kompletna struktura posla koja za sobom onda povlači i plaće, za sobom povlači osiromašenje zemlje, povlači za sobom besperspektivnost. Ljudi vide da im se tu baš neće isplatiti živjeti, neće imati niti mogućnost obitelji imati, kamoli djecu, kamoli odgajati djecu. I onda nakon toga kažu, ok, koliko god nam je teško, ali odosmo mi van, tamo nam se ipak nešto pruža. I razlika od onih Poljaka koje ste malo prije spomenuli, Poljaci se vraćaju, to je točno. Za razliku od njih, naši anketirani ljudi koji odlaze van, u većini slučajeva, i to u ogromnoj većini, kaže da se ne misle vratiti za radnoga vijeka nikako. Jedan dio, mali dio njih kažu možda u mirovini. Već generacija koja će se tamo roditi sasvim sigurno ne. Dobro, s tim da odmah kažemo da je to jedna konstanta ovih prostora i da nije nikakva izmišljotina. Dakle, Hrvati su iz Lijepe naše, da podsjetimo gledatelje, čak u 19. stoljeću iseljavali na ognjenu zemlju. Tek toliko. Moj pokojni djed po majci je u Kaliforniji tražio zlato. Dobro, i obogatio se tamo. On je odabrao nešto što je pristojno za živjeti. Patagonija sigurno nije. I obogatio se kao bogat čovjek na to. Evo, 1927. godine, mislim, u jednoj diskusiji u parlamentu Radić govori zapravo da se ovdje ne radi o egzodusu, nego bijegu iz Kraljevine. Dakle, 70. godina smo imali iz bivše države preko 1,5 milijuna zaposlenih samo u Njemačkoj. Dakle, da se mi vratimo samoj ovoj, dakle, mirovinskoj reformi, vi tražite i ublažavanje penalizacije za prijevremenu mirovinu. Sad je prosječni radni vijek svega 31 godinu u Hrvatskoj.
U Evropi je to oko 40 godina. Ali to je podvala koja služi u reklamne svrhe. To je, da, brojka je točna. Da. Brojka je točna. Međutim, u tu brojku treba pogledati i udio invalida rada koji imaju manji broj godina. Treba se sjetiti da su početkom 90-ih, kad se branitelji vraćali s ratišta, tvrtke bile poharane u pretvorbi i privatizaciji, a ljudi došli naoružani, da su se tadašnje vlasti rješavale branitelja jer su se bojali da takvi naoružani i nezadovoljni da bi mogli stvarati probleme, pa se dokupljivao staž, slali su se prije vremenu mirovinu. Je li to bilo svako se rješavali? Nije. Apsolutno. Jer, recimo, postoje zemlje koje su nešto više ratovale od Hrvatske, pa nisu imali problema s braniteljima. Dakle. Recimo Velika Britanija. Pa. Tamo postoji ideja da se borio za Veliku Britaniju, a ne za privilegije, ne za stan i penziju. Tako je. Tako? Ovdje su na jedan način krivih političkih procjena i ne znam čega još dogodilo se nešto što se nije trebalo dogoditi. Istovremeno još nešto. Sve do 1.1.1999. godine vrijedio je stari mirovinski zakon. Po tom zakonu žene su mogle ići u prijevremenu mirovinu sa 30 godina staža osiguranja i 50 godina starosti. Muškarci 35 godina staža osiguranja, 55 godina starosti. Ta mirovina je bila privremeno umanjena dok ljudi nisu stekli pune godine i nakon toga im se mirovina vratila u punom iznosu. Opet blesavo. Ali su pune godine bile 5 godina nakon toga. Pa je dakle za ženu puna mirovina bila sa 35 godina staža, muškarca tada sa 40, ali je starost bila negdje oko 60 godina za muškarca, ženu 55. Što se dogodilo? Nakon tih promjena, u ovom međuvremenu još se nešto događalo. U taj isti sustav ušli su i umirovljenici po osnovi poljoprivrede i oni koji su išli po osnovi nekakvih drugih poslova, dakle, koji su imali obrte, primjerice. Sve je to ušlo u zajedničku skupinu. Dakle, ljudi srozalo koji su zapravo dobili mirovinu, a nisu je, budimo pošteno rečeno, nisu je zaradili. Dobro, za umirovljenike koji su došli sa pozicije obrta, oni su se sasvim sigurno naradili u životu. Pitanje je kolike su bile uplate, to su bili i posebni fondovi. Da. Kroz poljoprivredu znamo da se dobrom dijelu ljudi čak pružila prigoda da uz nekakve izjave dokupe poljoprivredni staž u ranije, pa se i tu dogodilo da su neki ljudi stekli hrpu staža. Nije ništa uplaćeno. Tako je. Mogli su dokupiti onda nešto, su malo platili te razlike i mogli su to napraviti, ali što hoću reći? Dakle, današnji ljudi nisu krivi za ono što se događalo. Projekcije čak vrlo jasno pokazuju da u narednim desetljećima, koliko god nas katastrofičari plašili, ali da u narednim desetljećima, i to nisu projekcije koje su rađene u Hrvatskoj, nego je to aging report iz Europske komisije, iz Europske unije, jasno govore da će udio troška mirovina u bruto domaćem proizvodu u Hrvatskoj padati narednih desetljeća. S time da će to čak biti dosta jako, dosta izraženo, pa tamo recimo negdje na kraju projeciranog razdoblja 2070. opet, Grčka će biti zemlja koja će imati najveći pad toga udjela, 6,6 postotnih bodova. Da. Hrvatska odmah iza nje sa 3,8. Većina ovih razvijenih zemalja ili išta ili ništa. Ali trebamo znati, kad spominjete Grčku, isto tako objasniti, da se tamo dolazilo lakše do mirovine nego čak i u Hrvatskoj. Da, ali... Dakle, bilo je dovoljno biti neudata kćerka vojnog lica da bi imali mirovinu. Točno, ali, to je jako čudan ali osnov, zašto se sad, ali što te projekcije pokazuju? Da. Pokazuju da se stanje stabiliziralo i da najveći dio ovih ljudi koji su danas u mirovini tako mladi ili sa manje godina staža osiguranja, da će nažalost narednih desetljeća umrijeti. Mi u ovom kasnijem dobu, kasnijim godinama imamo sve kasniji odlazak u mirovinu. Dobro, dugoročno smo svi mrtvi, ali da se vratimo sada. Da, dakle, ali odbitno drugim mirovinskom pogledu. Sustavu u ovom trenutku godišnje nedostaje 18 milijardi kuna. Da, ako se zbraju kruške i jabuke. Da. Ministar govori o nešto malo više od 17. Da. Ali u tih 17 milijardi nalazi se oko 6 milijardi, malo manje od 6 milijardi za mirovine po posebnim propisima. Da. Nalazi se... Da kažemo odmah, to su uglavnom braniteljske mirovine. To su branitelji, to su borci iz NOB-a. Seljačke bune i ne znam čega. Učasnici JNA, to su isto tako i saborski zastupnici, odnosno dužnosnici, suci Ustavnog suda, akademici. Akademici, ima cijeli niz ljudi koji su tu unutra. Ali za te mirovine, vrlo jasno, jedan dio sredstava ide
iz Zavoda za mirovinsko osiguranje, onaj koji su stečene i radom i za koje se izdvajalo, ovaj ostatak od gotovo 6 milijardi se izdvaja iz proračuna, jer je tako poseban propis donio. I mi sad imamo situaciju, dakle, da nas više koštaju ratni veterani nego obrana zemlje. A sad, oprostite, ima nastavak. To je vama logično. Naravno da nije, pa ja vjerujem da ni većini njih isto tako nije. Dobro. Ali ima nastavak. S jedne strane su ih se rješavali, sad to svi skupa i plaćaju, pa i same obitelji tih istih branitelja. Na drugoj strani imamo još 6 milijardi tranzicijskog troška zbog drugog stupa. Jer kao prvo, nijedna od stabilnih starih zemalja Europske unije nema ovakav oblik mirovinskog sustava kakav smo mi preuzeli pod pritiskom Svjetske banke, ovaj čileanski model, pa čak i one tranzicijske zemlje s koje su ga bile preuzele, odustale su od toga, čak i Poljska je. I vi mislite da bi isto bilo dobro da odustanemo od drugog? S obzirom na način kako se on formira, sasvim sigurno ne. Ono što nama i stranci ne razumijevaju, da taj dvostupni model, on kod njih znači prvi obvezan i drugi dragovoljan. Kod nas ovo što je kod njih drugi, kod nas je to zapravo neki treći. Tako je. Mi smo jednostavno, s obzirom da su plaće bile male, da sredstava nije bilo, tada se jedna četvrtina sredstava iz obveznog prvog stupa prebacila u drugi. I sada državi nedostaje novaca za isplatu mirovina, posuđuje te novce od fondova, na to plaća kamatu, sve skupa je taj trošak svake godine isto negdje oko 6 milijardi. Kad skinemo ovih 6 milijardi za mirovine po posebnim propisima, koje je država donijela zakon, pa to neka izvoli i platiti, ali onda iz proračuna, a ne govoriti o teretu Zavodu za mirovinsko osiguranje, odnosno mirovina, jednako tako na drugoj strani i ovaj tranzicijski trošak, mi dođemo do 5 milijardi. A i tih 5 milijardi nije 5 milijardi u potpunosti, radi toga što se u velikoj većini radi o zapravo nekakvoj naknadi razlike, jer se radi o malim mirovinama koje bi trebale dobivati socijalne transfere, opet iz proračuna. Pa kad se i to makne u stranu, vidi se da zapravo taj mirovinski sustav nije tako uzdrman kako svi pričaju. Dakle, odnosno, ako se želi sve ovo imati, i mirovine po posebnim propisima na način kako su zakonom postavljene i tranzicijski trošak drugoga stupa, onda to treba platiti državni proračun. Naravno, ali onda neka ne govore da je to problem u Zavodu za mirovinsko osiguranje i sredstvima koja se izdvajaju iz doprinosa. Dobro, ali na kraju krajeva, kad se to zbroji, sad bilo iz proračuna, bilo iz ovoga, ipak je ta suma koja nedostaje 18 milijardi kuna. Vi tražite usklađivanje braniteljskih, zapravo povlaštenih mirovina i običnih mirovina. Na koji način bi se to moglo uskladiti? Pa to čak, ako stavimo ruku na srce, to je jedan od osnovnih zahtjeva već pokoju godinu iz Europske komisije. Oni neprekidno govore da bi mirovine po posebnim propisima trebalo uskladiti sa općim propisom. I zanimljivo je da vlada sad udara tamo gdje može, tu podiže radni vijek, radi sve drugo, ali ovaj dio ne dira. Dijelom nije pitanje, često puta i branitelji posluže svima kao nekakva zamagljivanje situacije, ali zapravo dobrim dijelom i sami sebe čuvaju. Tu je dobar dio dužnosnika koji sebe vidi. Da. Ne zaboravimo da je tek za vrijeme Milanovićeve vlade promijenjen i zakon. Do tada su upravo ovi dužnosnici imali posebne povlaštene mirovine, sada im se računa staž i one uplate kako ima. Zašto vi kao sindikat niste digli svoj glas? Evo, ilustrirat ćemo jedan poznati primjer, dakle, koji se ovih tjedana vrti u javnosti. Dakle, imate branitelja koji ima 12.000, dakle, vozač je, dakle, kasnije u vladi, ima 12.000 mirovinu, kasnije dobiva još rad po dijelu, pretpostavimo da to nije ispod 7-8 tisuća kuna, dobija još kao vozač i dnevnice i zapravo imamo vozača koji kao branitelj ima premijersku plaću. Gdje su bili sindikati da kažu, ljudi, to ne može tako? Prvo, to i nije naš osnovni posao, ali drugo, najčešće ni ne znamo takove stvari. I onda ispliva 1, 2, 5 ili 10 takovi sa tako visokim mirovinama, a onda se pri tome javi cijeli niz istih branitelja koji imaju daleko manje mirovine, koji imaju cijeli niz drugih troškova. Mi smo i sami razgovarali sa dobrim dijelom te populacije kad smo razgovarali i o tome da se te mirovine izdvoje i u poseban stup i da se vrlo jasno vidi koliki su transferi Zavoda za mirovinsko, koliko iz proračuna. Bar bi imali čiste račune. I da to ne opterećuje sustav. Tada su i dio tih ljudi je govorio kako na prvi pogled strše neki od iznosa, ali da u prosjeku ti njihovi iznosi prvo nisu veliki, drugo da dobar dio njih ima i različite druge troškove koje moraju podmirivati iz tih sustava. Ono što bi trebalo vrlo jasno napraviti, to je sjesti
i dogovoriti sustav po kojem bi se vidjelo što sve tim ljudima treba i na koji način društvo treba pomoći, ali s druge strane da se ne dopuštaju mogućnosti da ovakvi ekstremni primjeri koje ste naveli zapravo služe kao nešto što vrlo jasno pokazuje koliko su nepravde ugazile unutra, pa i među njih sami. Da, nisu to nikakvi ekstremni primjeri. Dakle, prema zvaničnim podacima, nikad demantiranim, prosječna braniteljska mirovina u Hrvatskoj dakle, iznosi oko 800 eura. Dakle, negdje oko 5,5-6 tisuća kuna. Ova se vrti nesretna dakle, za ljude koji su cijeli životni vijek radili, negdje 400-500 eura u vrglave. Je li tako? Oko 2400 kuna. Evo. Sad, na primjer, kako to da se niko od vas iz sindikata, a ipak bi trebali zagovarati kulturu rada, to nije sjetio da ni jedna mirovina u Hrvatskoj, dakle, osim starosne mirovine, koja je vidi štednje, to se slažete samo, ne može iznositi više od zajamčenog osobnog dohotka. Dakle, ako netko treba raditi 8 sati, zarekli ste 3000 kuna, koliko je sad zajamčeni osobni dohotka, pa valjda svatko drugi može doma ležati za to novce. Je li to nekakva elementarna logika? Da, teško je zagovarati nekakav model ograničenja mirovine s obzirom na uplate. Ne radi se ovdje samo braniteljima, radi se o jednom nizu ljudi koji su imali vrlo visoke plaće. Ne, ja govorim, ostavimo izdvajanje. Starosne. Starosne, što se mene tiče, mogu biti 30.000 kuna. Ako je čovjek uplaćivao, nek bude. Ali zato i govorimo i tu mi nismo promijenili svoj stav isto tako godinama. I kažem, dobivamo čak i potporu od tih istih branitelja u velikom dijelu slučajeva da se te mirovine po posebnim propisima izdvoje u stranu i da se vrlo jasno definira koliko je sredstava koje trebaju ići prema takovom stupu da. Zato što su te mirovine u tome dijelu zarađene izdvajanjem tijekom njihovog životnog radnog vijeka, a ovaj ostatak ide iz proračuna i on je u skladu sa mogućnostima proračuna. Jer kad ste spomenuli to iseljavanje, gledao sam neke ankete, među inim parametrima dakle, koje su ispitivani je taj osjećaj nepravde tih mladih ljudi koji odlaze odavle, koji bi trebali raditi za neke 3000 kuna dok neko leži doma, dakle, i dobiva 6, 7 ili 12 tisuća kuna. Zašto bi ostao tu radio? Pa on se seli zbog cijelog niza razloga. Ali pa i jedan, to je. Pa i taj će uzeti da. Svakako kao jedno od opravdanja. Razvili smo, gospodine Sever, kulturu nerada. Dakle, sve se u ovoj zemlji isplati da, više ali, nego raditi. Oprostite, ali nismo je razvijali mi. Nije je razvijao narod. Razvijale su je političke elite u određenim povijesnim trenucima. Tada, početkom 90-ih, zbog nekakvih krivih prosudbi, ne znam zbog čega još, napravljena je hrpa pogrešaka. Umjesto da tim ljudima već omogućite primjerice da bescarinski uvezu nekakav stroj ili nešto na čemu će raditi, omogući im se da uvezu skupi automobil. Dignu se, pošalju se u mirovinu, dignu se mirovine zato da ne bi nekom smetali. Dakle, ja bih rekao da je to čak bilo i obezvređujuće za te ljude. Ako se netko vrati sa ratišta i tamo je ranjen ili nije ranjen, prove nekakvo vrijeme tamo i želio bi raditi, sasvim sigurno da najveći dio tih ljudi se nije s ratišta vraćao zato što su bili uvjereni da će na ratištu zaraditi mirovinu tako mladi. I kad su se vratili, ali kad se već pružila prilika, Bože moj, zašto bi... Ali im netko drugi nije niti želio pružiti drugčijom. Da. Upravo zato jer kad su se vratili, njihovih tvrtki nije bilo. Netko je to pokrao, netko je to poharačio i na kraju krajeva tadašnja vlast ih se rješava na način da šalje jednu poruku koja je jednako tako bezobrazna. A to je poruka koja kaže... Ti isti koji su se borili za svoju domovinu sada su postali opasni za domovinu jer su ostali bez radnoga mjesta i bez tvrtke gdje su radili, pa ćemo se mi njih riješiti tako da ih pospremimo u mirovinu. To je zapravo strašno povređujuće i ponižavajuće i za same te ratnike kojima se to događalo, ali ih se država tako rješavala i tako je to onda išlo dalje. Poslodavci se rješavali viškova starijih radnika na isti način. Znači, kad smo već kod samih tvrtki, moramo biti pošteni i reći, dakle, najveći dio tih tvrtki bi propao i bez rata. Kao što je propao u Češkoj, kao što je propao u bivšem Sovjetskom savezu, kao što je propao u Mađarskoj, jednostavno u konkurenciji dakle, sa zapadnim svijetom oni nisu imali što raditi. To je samo moje mišljenje, dakle uvod u našu sljedeću temu, brodogradnje. Bi li bilo pametnije da se to sve skupa u skladu s europskim trendovima prije nekih 20 godina likvidiralo? Ulupali smo, dakle, 30 milijardi kuna. Sve procjene govore da će samo Uljanik koštati između 4,5 i 6 milijardi kuna.
I šta imamo na kraju? Da, to su ogromni iznosi. Činjenica je s druge strane da u našim pojedinim dijelovima postoji jedna tradicija brodogradnje i mi smo bili dobri brodograditelji. A bila je tradicija Preslica, pa šta? No, to ne znači da samim time to treba ostati na takav način. Ali kad pogledamo, evo, recimo Brodosplit, kako god mi okrenuli, oni su u jednome dijelu, nakon svega što se izdogađalo tamo unutra, promijenili čak i dio svojih proizvoda. Ne rade više ono što su tradicionalno radili. Ne rade uopće brodove. Nego rade nešto drugo. Dakle, i ovdje je pitanje na koji način se može preurediti da ljudi koji imaju nekakva znanja, koji će napraviti var koji je besprijekoran ili nešto drugo, što sve još mogu raditi. Meni se čini da se tamo dogodila jedna uljuljkanost u to da prvo ta brodogradnja kao takova će ostati dovijeka, da se tamo iza leđa, u prvom redu radnicima, događalo da se svašta u tom sustavu zbivalo, država je za sve jamčila, a ti ljudi tamo ne žele ništa drugo nego samo raditi ono što znaju i što su naučili dugo vremena. U dobrom dijelu njih tamo su radili njihovi očevi, njihovi roditelji, nastavili su raditi i oni. I samo to bi ih htjeli. Sasvim sigurno da su sad oni postali... Je li to malo prenaivno gledanje na jednom globalnom tržištu? Evo, recimo, možda rijetki znaju, znate kako je Nokia počela? Kao tvornica gumenih čizama. Dobro. To danas niko gumene čizme ne veže uz Nokiju. Imala je i uspona i padova, ali još uvijek opstoji. No ovdje govorili ste o odgovornosti političkih elita. Kolika je zapravo Uljanik jedna specifična tvrtka? 47% vlasništva Uljanika su upravo radnici. Kolika je odgovornost radnika i prije svega sindikata? Pa kad sam razgovarao o tome i sa kolegama, budući mi nemamo članova u Uljaniku, ali o tome se razgovara. Poznate se svi, mala smo zemlja. Onda su i kolege rekli da su s jedne strane bili čak pomalo radnici i gurani u to da preuzmu dio dionica ili dio vlasništva samog Uljanika. I na drugoj strani da su jednostavno bili uvjereni da stvari teku nekakvim svojim pravcem. A kad su krenuli upozoravati da to nije bilo sada, nego da su upozoravali puno ranije, ali da ih se zapravo slušalo nije. Nije li ovo ipak priča o Uljaniku, obično se govori pljačka, privatizacija i to, jedna zapravo priča koja pokazuje da ni radničko dioničarstvo sa ljudima koji su očito nedorasli tom poslu, zapravo će proizvesti iste posljedice kao i ona varijanta te ozloglašene privatizacije? Pa to radničko dioničarstvo je samo po sebi dobro. Mi znamo cijeli niz izvrsnih primjera. U Hrvatskoj? Ne. Govorim o načelu radničkog dioničarstva. Dakle, ja govorim o Hrvatskoj. Ja pretpostavljam da funkcionira izvrsno u Štokholmu. Ali funkcionira izvrsno u Americi. Da. Izuzetno uspješne tvrtke su upravo tvrtke u kojima su radnici dioničari, gdje su oni suvlasnici tih istih tvrtki. Postoji znanje, postoji način upravljanja, ali mi u Hrvatskoj, pa ne možemo reći da je recimo Kraš loš primjer toga. Pa ili neke druge tvrtke. Pitanje je nečega drugoga. Pitanje je da u trenutku... Da, ja mislim da tamo nema pretjerano u Krašu samoupravljanja, da tamo samoupravlja samo jedna gospođa. Ali dobro, nastavite. Ali u svakom slučaju nije pitanje. Pitanje je da radnici imaju dionice i od toga ostvaruju i nekakvu dividendu. Imaju i još uvijek vrijednost nekakvu u svojim rukama ako se nešto ne događa što vi i ja možda ne znamo u pozadini. Ali je činjenica da ono što treba u takvim slučajevima treba snažna edukacija. Nama upravo toga nedostaje. Veliki dio radnika je dobio dionice u svojim tvrtkama u trenutku pretvorbe privatizacije. Dobili su i po povlaštenim uvjetima zato što su imali puno godina staža. A na kraju krajeva s tim istim ljudima nije nitko u dovoljnoj mjeri radio da bi ih pripremio na to što se zapravo... S tim da su dionice, dakle, mogli su sami vidjeti, dionice su pale s 44 na 2 kune. Dakle, to je zaista drastičan pad. Međutim, cijelo se vrijeme upravo tamo govorilo, moramo očuvati radna mjesta. Po meni kompletno pogrešno, pogotovo kad se vidjela struktura radnih mjesta. Dakle, u samom Uljaniku od 3500 ljudi, 626 njih radi na poslovima koji nemaju nikakve veze s brodogradnjom. To su takozvane zajedničke službe ili ono što smo prije zvali birokracija činovništvo. Da, ali to je pitanje opet tko je to napravio. S jedne strane, sasvim sigurno da radnici tamo znaju što se događa, ali nisu zapošljavali, bez obzira što su sa tako velikim udjelom vlasništva u tvrtki, ali poslom upravljanja bave se uprave. Upravu je imenovao
nekakav nadzorni odbor, imenovala skupština društva, ovisno kako, gdje i na koji način se to radi. Ali u ovom slučaju je glavna odgovornost na ovoj ili nekim ranijim upravama koje su dovele do toga. Činjenica je da stvarno jedan sustav u kojemu je 3000 ljudi, a pri tome je praktički čak više od 1/6 njih koji su u tom nekakvom sustavu neizravne proizvodnje. Sasvim sigurno dio njih treba. Pitanje je brojke koliko je. Pitanje je ko je dovlačio te ljude tamo unutra. Je li restrukturiranje trebalo pokrenuti od tamo? Je li ga trebalo pokrenuti puno ranije? Je li trebalo preispitivati? A to je pitanje odgovornosti uprave, ali na drugoj strani i nekoga tko nadzire rad te iste uprave. A i to tu je sindikat imao svog predstavnika u nadzornom odboru. Ali dok su plaće isplaćivane, niko se bunio nije. Pa zato što sasvim sigurno dio toga nije do njega niti dolazilo. Ne želim reći da se nešto skrivalo, motalo, ali ne vjerujem da bi bilo tko ko predstavlja radnike negdje, da bi bio u stanju preći preko nekih takovih krupnih pogrešaka ako ih zna ili razumije. Da. Sad imamo situaciju generalnog štrajka. U Uljaniku zapravo su ostala samo dva broda, dakle za dovršenje. Je li apsurdan štrajk u 3. maju? Naime, tamo nema nikakvih poslova. U čemu se sastoji jedan dan kad su u radu, navodnom, i jedan dan kad je proglašen generalni štrajk, kad zapravo ne rade već skoro od 1.4. jer nemaju nikakvog repromaterijala? Pitanje je zbog čega su oni u štrajku, a zna se zbog čega oni su u štrajku, zbog neisplate plaća. Da. Tako je. Kako će dobiti plaću ako istovremeno niš ne rade? Zakon to i omogućio. Međutim, u trenutku kad nema posla i dalje su u nekakvom sustavu rada, tada ne uspijeva niti skrenuti pozornost na svoj problem do mjere do kojega skrenu u trenutku kad su u štrajku, pogotovo ako iziđu na cestu. A i to je onda pitanje opet, hoće li se na koji način naći netko, bilo da je riječ o vjerovnicima koji su blokirali sustav, pa da ga odblokiraju, da se produži još nešto, da se traže nekakva rješenja i kod restrukturiranja i kod nečega. Jer opet dok ste tamo negdje izvan vidokruga bilo kome, dotle se ni politika previše ne miješa. U trenutku kad se pokrene takav štrajk zbog neisplate plaća, odjednom je tu puno više medijske pozornosti, političke pozornosti. Dođe i do tih prepucavanja lokalne vlasti, središnje vlasti, tko je kriv, tko nije. Nešto se ipak počne događati i vrlo često takovi štrajkovi urode plodom. Hoće li ovaj put, teško je reći s obzirom da kad su potonuća toliko. Kad je uopće veli takav tip štrajka, u kojem slučaju je po vama urodio plodom, u onom smislu ne samo da su isplaćene plaće, nego da je nastavljena proizvodnja, da se kasnije tvrtka konsolidirala i da se oslonila na svoje vlastite noge? Pa to znate nije pitanje, li takav slučaj? Pa već i oni su, to je li se konsolidirala tvrtka ili nije, teško je govoriti zato što mi zapravo nemamo tih iskustava toliko o štrajkovima koji su pokretani zbog neisplate plaća. Nakon toga je sve propalo, jer kad se to događalo, onda je tvrtka već stvarno bila na kraju. Više se ništa nije moglo niti napraviti. Pitanje je, je li nešto trebalo pokretati puno ranije dok su bile puno veće mogućnosti. To je pitanje i pokretanja stečaja. Mi sad vidimo da velika većina njih govore kako niti za 3. maj, niti za Uljanik nema nekakve mogućnosti osim likvidacije. I govore to nije stečaj, to je likvidacija. Međutim, svi znamo da postoje dva modela stečaja. Jedan je stečaj s preustrojem, drugi je stečaj likvidacije. Jedan izuzetno uspješan model stečaja s preustrojem je Pevec. I to je jedini u Hrvatskoj. Ali istovremeno, pored Peveca, imamo jednu, pa recimo, 10-20 tisuća stečajeva koji nisu uspjeli. Koji su završili likvidaciju. Ali zašto? Zato što su pokrenuti prekasno. Nama su stranci, ja se do 90. nisam ni bavio sindikatom i sve sam naučio od stranaca, kad su nam govorili o pitanjima i politici stečajeva, onda su vrlo često govorili da je pitanje trenutka pokretanja stečaja izuzetno važno. U dobrom dijelu tvrtki, u Americi, u Japanu, negdje drugdje, stečaj se dogodi na način da se dogodio doslovce preko vikenda. Promijeni se vlasnik, nešto se promijeni u strukturi. Ostavimo se mi Japana, radnici, vratimo ne, se ali mi. Ali hoću reći da, što. Zašto? Zato što dubioze nisu toliko velike, zato što se promijeni struktura, nešto se napravi kod restrukturiranja, unese se novi kapital, donesu se nekakvi novi proizvodi, nešto se novo radi. Ovdje kod nas se stečaj odgađa do agonije. Zašto? I kad dođe u agoniju, na kraju se sve likvidira. Zapravo status quo. Održavanje status quo do kraja. Nikakva promjena ovdje u ovoj zemlji očito nije moguća. Ali molim vas samo kratko mi odgovorite. Što sad uopće vlada
koja, budimo realni, u Uljanik grupi ima negdje oko 25%, je li tako? Dakle, ne, 2/3 je u privatnim rukama. Dakle, što radničkim, što je tu Adris grupa, da sad ne nabravim. Što ne uopće može sada napraviti, osim što sigurno mora napraviti, dakle, uplatiti ova jamstva, dakle, na teret svih poreznih obveznika, da. Mi ćemo, dakle, sada financirati nečiju neuspjelu, dakle, poslovnu politiku. Je li to pošteno? Ali jednako tako nije pošteno ni da se uključi toliko kasno. Radi toga, jer da se uključila puno ranije, možda su se neke stvari mogle promijeniti. A što bi se dogodilo, recimo, da se nije uopće uključila? Dakle, ali, da nije išla sa politikom jamstava, jer, oprostite, poslovanje Uljanika, sad se vidi, nema veze sa poslovnom logikom. Ali sad smo došli do temeljnog pitanja. Da. Dakle, vlada koja zna da je ona ili neka druga prethodna vlada ili neke druge vlade da su izdale nekakva jamstva koja bi mogla doći na naplatu izuzetno visokim iznosima u milijardama, ta vlada bi se trebala puno više brinuti da se to ne dogodi na način da se traže modeli, da se traži strateški partner, da se traže rješenja za sustav, da sustav ne propadne i da na naplatu ne odu jamstva koja je ta ili neka druga vlada dala za taj sustav. Zašto je svugdje takav sustav u Europi propao? Dakle, ne mislite valjda da nizozemska vlada nije bilo stalo do svojih brodogradilišta. Recimo, u Velikoj Britaniji, pada mi na pamet, slučaj Glasgowa, dakle, do prije Drugog svjetskog rata, najvećeg brodogradilišta na svijetu, sad je tamo ostala jedna dizalica kao spomenik brodogradnji. Dakle, zašto stajati iza projekata za kojeg se zna da su unaprijed propade? U ime tradicije. Kakve traže tradicije? Samo kad su već ta jamstva dana. Da. I kad su ta jamstva novcem poreznih obveznika, da. Svih nas, onda u tom trenutku treba voditi računa o tim sredstvima jednako kao da su ih plasirali negdje, dali nekakve, da. Nešto platili, negdje očekujući nekakav povrat sredstava. Isto bi pazili da nisu imali rizična ulaganja. Jer budemo pošteni. A ovdje su, oprostite, ovdje su da. Uložili rizično, i pri tome se dalje ne brinu, a sad ćemo praktički svi imati posljedicu jer će to doći na naplatu, jer se oni nisu u dovoljnoj mjeri brinuli o onim sredstvima koja nisu dali izravno, ali su bome itekako jamčili državnim novcima da će se neke stvari odraditi. E pa sad kad se nisu odradile, sad će država to morat platiti, a uključuje se, pa vidjeli smo kako je i sad bilo, držali su se po strani, ne bi se miješali praktički u ovome trenutku kad se u Uljaniku rješavalo neke od ključnih stvari. Sad je samo pitanje, kad je već situacija takva, ne možemo promijeniti ono što je dala vlada gospodina Milanovića ili neka druga, znači to je dano, jamstva su već dana, ona nam vise negdje za vratom i onda bi se onaj kome bi moglo doći takvo jamstvo ili takva jamstva na naplatu trebao silno truditi da ne dođu na način da se sustav nekako riješi. Mogao se jedino truditi na način da dodatno upumpava novac. Pa ne bi više bili jamstva u iznosu 5,5 milijardi, nego bi bila jamstva u iznosu 7 ili 8. Nema drugog rješenja. Ali to je rješenje koje zapravo samo doprinosi potopu. Jer ako ali se ne rješava... Ali zašto ne gospodine Sever, da su ti brodovi, kad su građeni, zapravo građeni unaprijed, uračunatim gubitkom, točno, 100 milijuna kuna po brodu, i da su građeni po principu Poncijeve šeme, dakle financijske piramide. Što su narudžbe veće, dugovi su veći, jamstva su veća, ali umjesto dogovorenih 10 isporučit ćemo jedan brod, a ostalih 9 će platiti porezni obveznici. Koliko bi mirovine bile veće u Hrvatskoj ili neko izračunao da se nije ulupalo 35 milijardi kuna u brodogradnju? Pa vjerojatno bi, naravno, bilo, evo, ako govorimo samo i sad o ovih zadnjih, koliko jedno 6 milijardi, da. Koliko visi nad glavom, to je cijeli tranzicijski trošak da. Mirovinskog sustava za jednu godinu. Ali ono što treba reći kad je već tako, nije li onda stvarno bila obveza ove vlade ili neke druge da se o tim novcima aktivno brine? A ne da samo kaže, dobro, evo, mi smo tu i čekamo, upumpat ćemo još 50-100 milijuna ili ne znam koliko unutra, a da zapravo podupire sustav koji proizvodi i dalje gubitak. Nije li se netko trebao ranije zapitati, ne onaj radnik koji vari tamo unutra, nego netko ko vodi poslove, netko ko to sve skupa nadgleda, pa i država koja ima unutra svojih 25%, nije li se trebala zapitati, mi smo tamo dali nekakva jamstva, ovi proizvode brod koji unaprijed ima gubitak, tamo se mora tražiti nekakva rješenja, smjenama uprave, dakle, nisam, ne znam čega. Nisam nikakav vladin odvjetnik. Vidio sam i na vašem skupu da ih je dočekao, skandiraju se, da su lopovi.
Možda i jesu, ali ne vidim u ovom slučaju ništa lopovsko kad je u pitanju Uljanik, bar ne od strane ove vlade. Šta su oni pokrali u Uljaniku? Pa, nije uvijek pitanje kad se nekom viče da je lopov samo zato što je neko ukrao, nego zato što se tako i ponaša u krajnjoj liniji. Znači, nije uvijek to isključivo vezano uz krađu. Ali ovdje, ne, nisu, ali i ne činiti je grijeh. Dakle, imamo ali kad od onog vjerničkoga grijeh. Ali čekajte, vaše kolege nisu kod vas metalci, brodogradnja. Dijelom i ja sam napravio, da, ja sam napravio valjda 50 intervjua s vašim kolegama na tu temu. Dakle, kad se govorilo još krajem 90-ih godina da ovakva brodogradnja u Hrvatskoj nema perspektivu, upravo se sindikati digli, da kažem, na zadnje noge, ne dolazi u obzir gašenje brodogradnje. Sindikati su radili ono što im je i temeljni posao, to je čuvanje radnih mjesta. Samo i sad pitanje, imate radna mjesta, ali nemate plaće. Samo je pitanje, je li onda kad je već takva situacija zadana, je li netko s druge strane trebao voditi računa da se onda restrukturira proizvodnja, da se promijeni proizvod, da ne radimo ono što netko od nas radi jeftinije, nego da radimo ono za što imamo znanje i što možemo skupo prodati. Je li netko ko je bio nadgradnja u tom cijelom sustavu pogriješio i tako griješio cijeli izgovor. To su to lijepe želje, ali da se kažem, vratim vašem skupu, dakle, koliko sam pročitao i tako, pridružili su vas se, čak i pozdravili s jednom minutom, su stale famozne Hrvatske željeznice. Dakle, putnički prijevoz Hrvatskih željeznica koji je zapravo sad, ako isključimo prigradske željeznice, razinom usluge u drugoj polovici 19. stoljeća. Ne 20. nego 19. Dakle, mi sada putujemo do Rijeke kako se putovalo 1890. Da spomenu samo Beograd, sad valjda Orient Express je putovao valjda dvostruko brže od sadašnjih vlakova. Dakle, to je jedna totalna katastrofa. 400 milijuna kuna se godišnje upucava u taj putnički prijevoz. Zašto? Kome? Postoji jedno malo drukčije pitanje, a to je zašto je sustav u takvom stanju? Uh-huh. Istovremeno smo snažno, izrazito snažno izdvajali za autoceste, a da smo taj željeznički sustav u potpunosti zanemarili. Vlakovi bi sasvim sigurno prometovali brže kad bismo imali na jednoj strani kvalitetnije pruge i na drugoj strani kvalitetnije suvremenije vlakove. Nešto se još taj vozni park izanavlja, pruge s druge strane do te mjere i ne. Imamo i pružne građevine koje su više manje bez posla radi toga jer je to cijeli niz pogrešaka. O tom bi se mogao traktat pisati što sve recimo su Slovenci znali sa svojima napraviti, a mi sa svojima nismo. Čak nismo niti preveli materijale koji su Slovenci napravili, mogli smo samo prepisati, pa nismo ni to napravili. Ali činjenica je da se sve više pokazuje da je željeznički prijevoz itekako povoljan. Uzmimo neke druge zemlje, Francuska. Ne, super. Ali što nama nedostaje? Upustili, gospodine Sever, sutra recimo ujutro u Split s vlakom ili večeras? Ja kad putujem negdje unutar Hrvatske, vrlo često i putujem vlakom. Vrlo često. Očito vam se ne žuri onda. Za Split, znate li koliko se među ostalim posla može obaviti u jednom vlaku? Da. Od toga da ne samo da pregledate poštu, da se javite nečemu, nego i da pročitate nešto, da napišete nešto, napravite nešto. I pri tome imate jedan, relativno solidan komfor. Tako je, možete ustati, protegnuti noge, sjest se natrag, vratiti, raditi, pisati nešto i odraditi. Netko kome se žuri na poslovni sastanak od pola sata, taj će sjest u auto pa će odjuriti tamo. Ali što hoću reći? Hoću reći, nije vlak. Vlak je postao unaprijed sredstvo koje se ne koristi potpuno bespotrebno. Da treba zaostajemo potpora, mi hrvatskih željeznica. Najbolje govori upravo o njima to koliko ih ljudi koriste, više manje kad pogledate to je na ovim drugim relacijama. Ali država ih se odrekla kao da su nekakvo neželjeno dijete. Namjesto da očito su te prekasno. Da ih se odrekla ranije, možda bi se modernizirali. Evo, pri samom smo kraju emisije. Koliko vi još, kratko mi odgovorite, mislite ostati u ovom sindikalnom poslu? Pa teško je govoriti. Sasvim sigurno sljedeće godine, ako mi zdravlje dopusti, sljedeće godine ću se kandidirati za još jedan mandat. I nakon koliko toga ste još, koliko ste sad na čelu Nezavisnih hrvatskih sindikata od osnivanja 1999. godine. Dakle, 28 i još ćete tražiti do godine, dakle, 33. Zlatne godine za Isusa Krista. Da, možda. Dobro. Ali, s druge strane, ono što se pokušava poslati kao poruka često, mi smo tu dugovječni ili nešto drugo. Međutim, razin naših znanja i sposobnosti
su se gradile tijekom dugog niza godina. I ako postoje bolji kandidati, mi smo uvijek otvoreni kod nas, kandidacijski postupak 6 mjeseci traje. Dobro. Možda ne bi bilo loše i da u sindikat dođu neki mladi ljudi, ali da ne budu opet 33 godine na čelu sindikata. Neka u svakom jave. Slučaju, da. Neka se jave. Znači, ne biram ja sam sebe, niti kolega Ribić sam sebe, nas biraju ljudi kojima smo, pred koje smo mi došli. Da. Ali se i vi potrudite. U svakom slučaju, hvala vam lijepo što ste bili gosti. Potrudimo se svojim radom, ljudi to prepoznaju pa nas podupu. A mi se, poštovani gledatelji, ponovo vidimo u četvrtak u 20 sati, kad će moj gost biti odvjetnik Čedo Prodanović.